Cestom, evo se sad vozimo, prolazi se kroz srce Hrvatske središnje Bosne, od Novog Travnika prema Vitezu. I pogled kroz kameru uz samu cestu svjedoči kakav se ovdje krvavi rat vodio proteklih mjeseci. U Vitezu smo sada. I danas miran dan. Ljudi na ulici kao nekada. A ovim ulicama do prije 20 dana išli su samo najodvažniji. Danas, evo vidite. Ljude smo pitali što misle o svemu onom što je dogovoreno i potpisano u Washingtonu. Još uvijek je neriješeno. Ali nadamo se da je pri kraju i da će ovo biti hrvatski prostor za koje smo se borili i ja mislim da smo uspjeli. Održati se, to je bilo stvarno, to je za pohvalu. Hrvatska središnja Bosna podnijela je najviše ratnog tereta. O tome je u svojoj prvoj posjeti središnjoj Bosni govorio i prvi čovjek izvršnog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, Pero Marković. Molim vas, zajedništvo Hrvata je najjače oružje ovdje. Imale su neke općine i više postotno Hrvata, pale su i izgubljene su. Trebalo je na vrijeme znat procijeniti, dignuti se na oružje. To ste vi ovdje učinili. I ne dajte se u tom smislu. Ova slika postaje svakodnevica i središnje Bosne.